Zagrebačkim središtem provozalo se i vatrogasno vozilo opremljeno jakim glumačkim snagama. Riječ je o akciji Achtung Alarm, kojom kazališna skupina Montaž stroj upozorava građane kako se ponašati u slučaju katastrofe. To su činili u prvoj akciji Achtung Alarm 90. Prošlo je točno 20 godina i na prvi pogled kao da se malo toga promijenilo. Vatrogasno vozilo, isti plan kretanja, isti kostimi. Glumci oni od prije 20 godina, ali oni iz predstave generacija 91-95. No ono što je sigurno promijenjeno je gradska jezgra. Mi smo onda mogli voziti ovim ulicama poput Preradovićeve, Cvjetnog trga, Bogovićeve. Prije 20 godina tu je bilo prostora da vatrogasni kamion prođe. Koliko ja znam da se sad nešto desi u Varšavskoj, ovakav kamion sigurno ne bi mogao proći. Kao jedan od ključnih momenata naše kulture, kazališna skupina Montaž stroj estetiku je uvijek gradila balansirajući između kazališnog izraza i aktivizma. Potaknuti ljude da razmišljaju malo o tom koliko je stvari propalo od 90. do 2010. u tih 20 godina, koliko su se stvari promijenilo. Lakše nam je zamisliti propast svijeta nego propast kapitalizma. 11. rujna izmijenio je tijek svjetske povijesti, 90. Hrvatsku. Koliko kazalište može mijenjati naše živote i imamo li razloga za optimizam? U svojim će skorim umjetničkim intervencijama u javnom prostoru Montaž stroj dati moguće odgovore.